Monumentalna skulptura izrađena je od slavonske hrastovine. Postavljena je 14. studenog 2007. godine na travnatu uzvišicu okretišta tramvaja u Vinkovačkoj ulici u znak sjećanja na Paulinu Herman, rođenu Lobe 1. lipnja 1859. godine u Novoj Gradiški. Osječanima je poznata po imenu Mačka mama. Prezime Herman je preuzela udajom za uglednog Osječanina Dragutina Hermana 1885. godine. Visina skulpture je 3 metra, promjera 95 cm, težine 1500 kg s 3 samostojeće figure mačaka koje simboliziraju Paulininu ljubav prema životinjama koje je udomljavala veći dio života. Figura ističe plemićki izgled, a rađena je prema jedinoj pronađenoj fotografiji iz 80. godina 19. stoljeća s vjerno izrezbarenom haljinom i karakterističnim šeširom na glavi. U desnoj ruci je naglašena lepeza, dok je u zagrljaju lijeve omiljena mačka ljubimica. Skulpturu je izradio poznati osječki kipar Mato Tijardović sa svojim suradnicima Ivicom Tolićem, Ivanom Florijanom i Sašom Semerikom. Posebni zaštitni premaz od pčelinjeg voska jamstvo je dugovječnosti skulpture koju u noćnim satima obasjava 4 reflektora. Gradska četvrt, industrijska četvrt, 1. lipnja obilježava sjećanje na ovu dobrotvorku.